Ravnateljica toga Caritasa, sestra Jelena Lončar, pozvao sam je da dođe ovdje među nas, da nam kratko opiše što sa sve Caritas čini, ne samo u Zagrebu, nego svugdje u našoj domovini, pa je pozivam, ona je ovdje negdje među nama, da nam nešto danas kaže. A vaš današnji dar upravo će biti za potrebe Caritasa u Zagrebu. Ja sam danas jako uzbuđena, moram priznati da mi gori srce gledajući ove prekrasne curice i dječake. Ja bi o radu našega Caritasa mogla pričati 2 ili 3 sata kad bi vam htjela ispričati što sve radimo. Mi u našem Caritasu u Zagrebačkoj nadbiskupiji brinemo negdje o 150 djece bez roditeljske skrbi i djece s invaliditetom. To su djeca koja nemaju sreću odrastati u svojim obiteljima uz svoje roditelje. To su djeca koji puno puta imaju samo nas koji brinemo o njima neposredno i vas, dobročinitelje iz cijelog svijeta koji, evo, znate naći načina da krišku svoje naranče, svoju podršku date tomu našemu radu. Uz tu djecu u domovima koja odrastaju do 18. godine su u domu, brinemo o starijim i nemoćnim osobama u njihovim obiteljima, brinemo o starcima koji nemaju dovoljno sredstava biti u staračkom domu, brinemo o obiteljima koje imaju bolesnike u svojim obiteljima i zato smo zahvalni i za pomoć obitelji Ivanković za ovu donaciju bolesničkih kreveta u kojoj su posredovali, koja će itekako dobro doći našim obiteljima, ne samo u Zagrebu, nego i u Dalmaciji, i u Hercegovini, i sa svih strana nas zovu i traže pomoć. Zahvalila bi Fragojku i obitelji Ivanković za ovu priliku da danas budem ovdje s vama i zahvalila bi svakome od vas za onu krišku naranče kojom podržavate naš rad, naša nastojanja i kojom pomažete onima koji nemaju. Hvala vam za ovu priču o naranči koju sam danas prvi put čula i koja me jako dirnula. Neka vas dragi Bog blagoslovi i čuva i sve ono što podijelite u životu s onima koji nemaju, neka vašim obiteljima stostruko uzvrati i nagradi. Bog vas blagoslovio.